Zbog trenutačne situacije, šest liječničkih udruga tražilo je zapravo od vlade da se donesu stroge epidemiološke mjere kako bi se obranio bolnički sustav. Znamo kakva je situacija i sa brojem novozaraženih. Veliki broj ljudi, dakle, sada treba i hospitalizaciju, bolničku skrb, ali raste broj ljudi na respiratorima. Ministar zdravstva danas je primio predstavnike liječničkih udruga. Ne znamo koji su zaključci. Rekli su da će doći priopćenje. Međutim, to je pitanje za teklo na današnjoj poslijepodnevnoj konferenciji za novinare premijera. Poslušajmo što je on rekao o apelu, odnosno upozorenju šest liječničkih udruga. Pa dobro, ja ću još jednom prije svega izraziti zahvalnost cijelom zdravstvenom sustavu, liječnicima, sestrama, medicinskom osoblju, pogotovo onima koji su uključeni u ovu bitku protiv COVID-19 proteklih mjeseci. Njih ima jako puno, nije cijeli zdravstveni sustav uključen u ovu utakmicu. Ono što je dobro po meni, o tome je bilo riječi, o tome smo i ministar i ja jučer razgovarali, da se niz struka u okviru zdravstva još dodatno uključi i angažira i sa snažnim motivom brige za zdravstvenu skrb naših sugrađana angažira u ovoj borbi. A što se tiče njihovih sugestija, ministar vodi s njima dijalog, sve ono što budemo mogli činiti da poboljšamo kvalitetu, pripravnost cijelog zdravstvenog sustava, to i činimo. S te strane, od broja liječnika, broja sestara, preraspodjela unutar pojedinih zdravstvenih ustanova, preraspodjela pojedinih aparata, na tome svemu radi Ministarstvo zdravstva, o tome sam detaljno govorio ovih dana i u Hrvatskom saboru. U svakom slučaju, važno je imati kvalitetan, sadržajan dijalog sa svim udrugama koje imaju podatke koje nam mogu koristiti. S nama je sada predsjednik Hrvatske liječničke komore Krešimir Luetić. Dobro večer, dobrodošli u Njuz. Dobro večer, hvala na pozivu. Čuli ste o jedan mali isječak na današnje pitanje kako zapravo premijer komentira pismo, apel, upozorenje zapravo šest liječničkih udruga koje je potpisala i Hrvatska liječnička komora. S druge strane, vi ste bili na ovom današnjem sastanku s ministrom zdravstva. Koji su zaključci? Pa evo, samo kratko bi se osvrnuo na sam zahtjev koji smo još u ponedjeljak uputili, dakle šest krovnih liječničkih organizacija prema vladi, jer vlada je ta koja upravlja državom, vlada je ta koja imenuje krizni stožer u konačnici i donosi politike kriznog stožera. Dakle, smatrali smo da je u situaciju kako se nalazi Hrvatska, s obzirom na pandemiju COVID-19, od naša obveza i odgovornost uputiti takav zahtjev vladi, u konačnici da se trebaju donijeti strože epidemiološke mjere. O tome smo danas razgovarali sa resornim ministrom, profesorom Berošem, pojasnili naše zahtjeve, ponovili da je zapravo ovaj zahtjev za spas funkcionalnog hrvatskog zdravstvenog sustava, onakvog zdravstvenog sustava koji može pomoći svakom pacijentu u svakom trenutku, da se ne bi nikako željeli naći u situaciji za 30 dana ili 45 dana da smo nemoćni pomoći svim ljudima koji traže našu pomoć zbog broja, naravno, novooboljelih i onih koji su hospitalizirani. I rekli da, s obzirom da u zadnje vrijeme u medijima se puno govori o onom potpunom lockdownu, o policijskom satu i nekim drugim terminima, rekli da je ovaj zahtjev za strogim mjerama upravo zahtjev za sprečavanjem potpunog lockdowna u Hrvatskoj. Dakle, ako mi sada poduzmemo stroge epidemiološke mjere, smatramo da ćemo izbjeći potpuni lockdown. Što vam je rekao, jasno mi je, što vam je rekao ministar? Dakle, čuli smo sada, niste ni stigli zapravo iskomentirati ovo što je rekao premijer. On je rekao da se vodi dijalog, da je svaki, naravno, sugestija, savjet dobrodošao, da vlada i ministarstvo zdravstva čine sve kako bi se održao i bolnički sustav i da bi zapravo svaki pacijent mogao dobiti odgovarajuću skrb, dakle, gomila nekih možda općih pojmova. Ovo što ste vi zapravo u svom pismu napisali je vrlo konkretno, mjerljivo, izračune ste određene napravili i, dakle, sada naravno je pitanje što je vam je odgovorio ministar, osim što je pokazao vjerojatno razumijevanje za situaciju. Ministar zdravstva, profesor Beroš, je čovjek dijaloga, dakle, razgovarali smo, razmijenili argumente, ali isto tako ministar zdravstva nije nadležan, odnosno bolje rečeno nije onaj koji uvodi ili ukida epidemiološke mjere. On je jedan od članova vlade i jedan od članova stožera i u tom smislu je zapravo više saslušao naše zahtjeve, prenio određena promišljanja znanstvenog savjeta koji se također danas održao u vladi, gdje je također prema njegovim riječima
mišljenje vodećih epidemiologa koje je vlada uključila u znanstveni savjet različito o projekcijama kretanja epidemije u Hrvatskoj, ali u svakom slučaju i on se zalaže za očuvanjem funkcionalnog zdravstvenog sustava, pa s tim u vezi, ako bude potrebe, kako je on rekao, i uvođenjem strožih mjera. Dobro, ali ministar dolazi iz sustava zdravstva, dakle sam je liječnik koji potječe iz jedne bolnice. Dakle, može pretpostaviti kako je svim liječnicima koji su sada na toj prvoj crti. Na stranu sada ovo što se događa u Dubravi, nešto ćemo kasnije komentirati i zapravo cijelu tu situaciju tamo. Dakle, kažem, vjerojatno vi pretpostavljate da ministar bi trebao imati ne samo razumijevanje, nego gurati zapravo te vaše apele onda i prema stožeru, prema premijeru. Tu se postavlja pitanje i neke njegove uloge, pa i konačnici odgovornosti. On je sam nedavno rekao da je spreman na ostavku ako dođe do kraha bolničkog sustava. Koje su neke vaše procjene, kažem, napisali ste ih u pismu, kada bi se zapravo tako nešto moglo dogoditi? Jer čuli smo danas jasno od premijera da nikakve dodatne mjere u ovom trenutku ne dolaze u obzir, da je ovo što je na snazi, te mjere donijete su prije nekakvih 10 dana, 2 tjedna, su dovoljne i razmjerne situacije u kojoj se Hrvatska nalazi. Koliko je to sad zabrinjavajuće sve skupa? Mislim, mi smo svi zbunjeni. S jedne strane imamo ovakve vaše zahtjeve, zahtjeve liječnika, struke. S druge strane imamo stožer, vladu koja donosi i političke odluke kada su u pitanju te mjere. Kažem, ljudi više ne znaju kome vjerovati. Ministar je rekao upravo ovo što ste vi rekli, da pozicija vlade i znanstvenog savjeta, odnosno dio članova znanstvenog savjeta, smatra da su epidemiološke mjere uvedene prije 10 dana, a to su ove zadnje koje su mijenjane u Hrvatskoj, polučile određeni rezultat, odnosno da je barem potrebno pričekati još koji dan da bismo bili sigurni jesu li one polučile rezultat, jesmo li uspostavili plato novo oboljelih ili jedan pad broja hospitaliziranih, a da onda ako ne bude rezultata da će se promišljati o novim mjerama. To je rekao ministar. Dobro, to vas zadovoljava s obzirom na ovo što ste napisali u pismu? Ne, to nas ne zadovoljava. Naime, smatramo da već sad zdravstveni sustav pokazuje znakove točkastog preopterećenja. Naime, vidjeli smo situaciju od neki dan u Varaždinu, čujemo da nije dobra situacija i u Čakovcu i u Sisku što se tiče kapaciteta bolničkog smještaja, pogotovo onih kapaciteta u jedinicama intenzivnog liječenja. Dakle, znamo na terenu kakve se stvari događaju, a sigurno u sljedećih 2 do 3 tjedna, pa čak i da najbolje moguće projekcije budu s obzirom na ove zadnje mjere koje smo uveli, nećemo imati smanjenje broja hospitaliziranih. Dakle, to se može vidjeti eventualno tek za nekakvih više od mjesec dana i to ako brojevi počnu padati. Dakle, dobro, onda, da li se onda ministar Beroš skriva iza znanstvenog savjeta? Mi smo čuli sad od premijera da su, mislim, zato se zovu znanstveni savjet, da savjetuju, ali dakle, njihovo mišljenje nije obvezujuće. Dakle, kako smo uspjeli shvatiti, postoje različita mišljenja unutar samog savjeta, ljudi koji dolaze iz različitih struka, zapravo i političkih opcija. Dakle, oni mogu nešto reći, ali oni nisu ti na koji se, na temelju čijih procjena se donose neke odluke. Na kraju imamo te stožer, imamo samog ministra i vladu, odnosno premijera, koji moraju to i politički onda donositi na određene odluke. Ja ću samo ponoviti 2-3 informacije. U Hrvatskoj imamo 30% pozitivnih među svim testiranima. To je izrazito visok postotak. Svi ti pozitivni dolaze, njih 3/4 iz pula, iz grupe onih ljudi koji nisu bili u samoizolaciji. I treću stvar, sustav praćenja kontakata nam je prilično narušen. Ljudi tek za 3, 4, 5 dana saznaju da su bili bliski kontakt. Neki ni ne saznaju da su bili bliski kontakt zaražene osobe. Dakle, sve to skupa nam govori da nemamo epidemiju pod nadzorom i da moramo nešto aktivno učiniti da bismo ju stavili pod nadzorom. Dakle, u takvoj situaciji Hrvatska ne može sebi dozvoliti, mišljenje nas, naših 6 udruga, jedan komotan položaj da budemo među 3 najliberalnije europske zemlje što se tiče epidemioloških mjera koje se trenutno provode. Dakle, iznijeli smo niz konkretnih mjera koje ne bi utjecale značajno na gospodarstvo, a poslale bi, ako ništa drugo, jasnu poruku građanima da situacija nije dobra i da je potrebno zaoštravanje mjera. Dajte samo navedite, rekli ste 3, barem u ovom trenutku, koje se mogu poduzeti, koje bi pomogle rješavanju sada ovakve ozbiljnosti. Da, evo, naveli smo nekoliko mjera koje nisu direktno vezane za gospodarstvo. Jedno je, recimo, rad od kuće i rad u smjenama. Cijela državna uprava, javna uprava, lokalna uprava, dakle, svjedočimo da su ljudi na poslu, da
da ne rade od kuće. Dakle, mora se po nalogu vlade na putku obvezati sve javne službe i državne službe na rad od kuće gdje god je to moguće. Gdje nije moguće, potrebno je uvjeti rad u timovima ili smjenama. Ili timovi tjedan za tjedan, ili smjene ujutro popodne. Dakle, ključna je stvar smanjiti broj kontakata među ljudima. Također, mjesec dana, kad bi se dovela odluka da se srednje škole odvijaju nastavu po C modelu, dakle online, sigurno ne bi znatno narušile cijelu školsku godinu, ako je to samo mjesec dana, a onda ćemo ponovno evaluirati mjere, ali bi poslale također poruku društvu, roditeljima, svima onima koji imaju školsku djecu, da se nešto ipak izvanredno događa, da nismo na dobrom putu, da ne idemo ka boljem. Nažalost, svjedočimo rekordnim brojevima svaki dan. Treće, što se tiče ugostiteljskih objekata, već od ljeta se govori o noćnim klubovima. Dakle, privremena zabrana rada noćnih klubova zasigurno ne bi znatno naštetila našem gospodarstvu, a pridonijela bi smanjenju širenja epidemije. I još vrlo kratko, samo za kraj, situacija u KB Dubravi, po vašem mišljenju, je li to sad konačno dolazi u neke normalnije okvire? Znamo da je Hrvatska liječnička komora imala jedan prijedlog kako da se organizira rad u tom COVID centru, dakle da svaka bolnica zagrebačka koja tamo šalje svoje ljudstvo i ispomoć kontrolira jedan od odjela tog COVID centra. Što je s tim prijedlogom i kažem po nekim vašim informacijama kako je tamo situacija? Pa evo, nakon odluke vlade i ministarstva da se Dubrava pretvara u COVID bolnicu, smatrali smo da ona ne može biti ostavljena sama i da se organizira na najbolji i mogući način, odnosno da se povremeno šalju malobrojni timovi u pomoć, odnosno za ispomoć osoblju u Dubravi. Smatrali smo da je jedan puno funkcionalniji model bio da se cijele posade, cijeli timovi i liječnika i medicinskih sestara iz ostalih velikih zagrebačkih bolnica upućuju u Dubravu i da tamo dobiju jednu svoju zonu odgovornosti. Dakle, jedan dio kapaciteta, bilo odjela, bilo intenzivnih jedinica o kojima oni trebaju skrbiti. Jer vjerujemo da ova kriza neće trajati 3, 4 ili 5 tjedana, da ćemo još mjesecima funkcionirati na ovakav način i da samim tim bi poslali poruku da su sve bolnice jasno i jednako uključene u borbu protiv COVID-a i da se naši pacijenti, da bi se tad pacijenti liječili prema najboljim medicinskim standardima. Dakle, kontinuitet promišljanja, rad ljudi koji se međusobno znaju i prenošenje informacija, to je ono što je ključno kad imamo ovako velike epidemije. Gospodine Luetiću, hvala vam puno na današnjem gostovanju. Budno pratimo zajedno s vama daljnju situaciju. Vidjet ćemo hoće li se ipak vlada na kraju odlučiti za neke oštrije mjere za koje vi smatrate da su nužne. Hvala još jednom. Hvala na pozivu.